može reći nešto o projektu Hidaja Akademije? Hidaje. Profesionalnost, znanje, preciznost, sve lijepe osobine koje i sve što možete spomenuti od Hajda i dobra veze za ovu instituciju. To je institucija. I da Allah uzviše nagradi su našu braću koje rade tu i daju, ulažu ovaj, svoje imetke i svoje vrijeme da bi druge poučavali. Hidaja je znači zaista jedan svijetao i lijep primjer ozbiljnog i stručnog, naučnog pristupa znači ovim jeli, akademskim načinima poučavanja. I vjerujem da ste svi uvjerili u kvalitete Hidaje i da je to svakog dana sve kvalitetnije i kvalitetnije. I da je postala na neki način simbol tog online učenja. Vjerujem da se složite sa mnom.